Pitanje, u kakve ljude će izrasti djeca kojima je zakinuta ljubav roditelja? Hm. Pita Marija Tomašić. Ovo je teško pitanje, odnosno nije ono samo po sebi teško, ali je suviše uopšteno. Nemoguće je govoriti za svu djecu i sva će djeca izrasti u ovakve ili onakve ljude. No, ono što možemo da vidimo statistički, da vrlo često djeca bez ljubavi roditelja Izrastaju u nedovoljno a, samopouzdane osobe, oni da, pazite, ono kao izrastu u bandita, jednog rada sad je neki ulični bandit ili ko zna šta kriminalac, pa on mora da je samopouzdan. Ne, to uopšte ne znači da je samopouzdan. On je duboko u sebi povrijeđen i to vuče sa sobom, ali mora da odlumi čvrstinu i onda radi haos policije, tako. Ali, dakle, mogu da izrastu u, u nedovoljno sigurne, samopouzdane osobe, zato što je nije bilo roditelja koji će im to usaditi, čak i kad ima roditelja, često se desi da im to ne usade, A, mogu da izrastu, izrastu čak u sociopate, dakle, ono kao krajnji slučaj, ne u to se radja, nego u sociopate, kao krajnji slučaj, no, bez obzira na to, mogu da izrastu u divne ljude, baš zato što oni nisu imali to. Jedna veoma kratka priča. Imaju dva sina, dva brata. I jedan od braće kaže: pa, znate šta, ja sam postao alkoholičar zato što je moj otac bio alkoholičar i on nas je maltretirao i stalno je dolazio pijan sa posla i tu kao nas i dvojicu i mamu i to sve i zbog toga sam ja postao alkoholičar. Drugi brat kaže, znate šta, ja prezirem alkohol, ne volim alkohol, ne volim da vidim alkohol, ne volim alkoholičare zato što je moj otac bio alkoholičar i dolazio je pijan sa posla tu kao mamu i nas i braću. Svatate tu priču. Dakle, Kakva će djeca da izrastu uveliko možda čak zavisi i od karaktera te djece